Dobrodošli ljudi u moj prvi tutorial, s vama je Drajo i na zahtjev jednog pretplatnika zanimalo ga je kako da stavi chest pored chesta, ja ću mu to sad da prikažem. Sve kako možete kreftati i sve. Za početak nam treba drvo za chest, ali dok to, prvo nam treba da drvo za chest. Tako. Sad to možemo da pretvorimo sve u daske i zatim napravimo radni stol, ne biste vjerovali. A nakon toga napravimo chestove. E sad, na primjer možete staviti double chest, ali tu ovdje ne možete više staviti. Možete ovako. A njega je zanimalo kako da ovdje stavi chest. E zato morate naći željeza. Znači sad željeza se nalazi negdje dolje, sad ću ja to potražiti, a evo ga. Odmah sam pogodio, pa će nam trebati i ugljen, imamo kamena. O, evo i ugljena, a kamen je uvijek tu. O, evo još ajdena. Ko bi rekao čuda da se desi. A, imam 5 kamena, treba nam 8 kamena. Za peć. Evo, istreba mi odmah ugljen da imam čim ispeć. Baklja smeta jer ne mogu staviti blok tamo gdje se nalazi baklja. Zatim napravite peć, znate vjerovatno kako se pravi. Peć, kupit ćemo i tu. Ubacit ćemo ugljen i željezo. Dok čekamo da se ispeče, ja ću još sasjeći drva za chest. I za to je čudo jedno što mi treba, a to se zove zamka. To bit će dovoljno. Treba mi da izrastu. Zatim nam trebaju štapovi i daske. Stavite ovako štapove u sredinu, dolje daske i gore željezo. I dobijete kuku za nagaznu žicu. Ja malih problema, vani se kod mene jedu neko oduzi. Nadam se da neće smije. I zatim, još jedan čest ću napraviti. Ne, ovako. Potrebam još koje delu, da vam pokažem dalje. Poslije će ja to srušiti, možda mislite. Znači, čest možete i kombinirati drva, ne mora biti od jednakog. I sad možete staviti evo ovdje, ovo je čest, vidite. Evo, i neće se spojiti, a razlog je što je ovo obična škrinja, ovo je škrinja sa zamkom, ovo je obična škrinja i ovo je škrinja sa zamkom. A škrinja sa zamkom isto može ići u kao double chest, ili dupli chest. Evo, pogledajte, daj mi to pokažem. Vidite, i sad opet ovdje može ići ovako. I to bi bilo sve što se tiče tih škrinja. Nadam se da sam odgovorio na pitanje kako da stavite škrinju pored škrinja. I to će biti to. Pa.